Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u još jedno izdvojeno. Pred nama je misijska nedjelja, a mi u ovoj emisiji izdvojeno razgovaramo o glavnim porukama Pape Franje za ovogodišnju misijsku nedjelju. Također, razgovarat ćemo i o tome koliko ima hrvatskih misionara, gdje djeluju i koje je njihovo poslanje u zemljama kojima je potrebno misijsko djelovanje. Također, govorit ćemo i o tome kako mi možemo pomoći misionarima i misionarkama. Pogledajmo uvodni prilog. U susret misijskoj nedjelji, koja se svake godine obilježava pretposljednje nedjelje u listopadu, pozvani smo intenzivnije nego inače promišljati o misijskom poslanju crkve, te molitveno i materijalno pomagati misionare. U ovogodišnjoj poruci Pape Franje za Svjetski dan misija stoji: Kristovi misionari nisu poslani obznanjivati sami sebe, pokazivati svoje odlike i sposobnosti uvjeravanja ili svoje vještine upravljanja. Oni, naprotiv, imaju najveću čast svojim riječima i djelima donositi svima Krista, radosno i otvoreno navještajući radosnu vijest njegova spasenja, po uzoru na prve apostole. Stoga u konačnici pravi svjedok je mučenik, onaj koji daje život za Krista, uzvraćajući mu na daru kojim nam je on dao samoga sebe. Nadalje ističe kako je svaki Kristov učenik misionar pozvan prepoznati temeljnu važnost djelovanja duha, živjeti s njim u svakodnevnom životu i neprestano od njega primati snagu i nadahnuće. Štoviše, upravo kada se osjećamo umornima, nemotiviranima, izgubljenima, utecimo se u molitvi Duhu Svetome, koji, želim to još jednom istaknuti, ima temeljnu ulogu u misijskom životu, i dopustimo da nas On krijepi i jača. On koji je nepresušni božanski izvor nove energije i radosti dijeljenja Kristova života s drugima, stoji u papinoj poruci. Unatoč gospodarskom, društvenom i svakom drugom napretku, koji sa sobom donosi suvremeni napredak, još uvijek postoje mjesta u koja još nisu stigli misionari. Pomozimo molitvom i donacijama da Božja riječ zahvati sve dijelove svijeta. Evo nas ponovno nazad u studiju. O ovoj temi razgovaramo s našom gošćom, sestrom Ivanom Margarin, nacionalnom ravnateljicom papinskih misijskih tijela. Hvaljen Isus i Marija, dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija, hvala lijepo na pozivu. Sljedeće nedjelje obilježavamo misijsku nedjelju. Što je to misijska nedjelja i što zapravo kroz taj dan, kroz prikupljanje milostinje, zapravo na koji način pomažemo misijama? Misijska nedjelja je dakle nedjelja unutar crkvene godine kada na osobit način molimo, razmišljamo i pomažemo misijsko djelovanje naših misionara diljem svijeta. Ona je s jedne strane i vrhunac, mogli bismo reći, čitavog djelovanja na području misijskog poslanja crkve kroz čitavu godinu, koja se odvija kroz različite događaje. Od kod nas u Hrvatskoj početka godine i bogojavljenja kada obilježavamo djelo svetog djetinjstva, pa preko akcija maslinovih grančica kojima također prikupljamo priloge za pomoć misionarima, djela svetog Petra, akcije Miva kroz ljeto, idemo nekako vrhuncu koji se manifestira u misijskoj nedjelji. Kao što ste rekli, njome i pomažemo konkretno djelovanje naših misionara, zato što je milodari koji su skupljeni na misnim slavljima, ne samo kod nas, nego u čitavom svijetu, moraju biti iskorišteni i poslani misionarima za misijsko djelovanje, za pomoć onima kojima je to najpotrebnije, osobito za širenje radosne vijesti, odnosno za evangelizaciju. Misijska nedjelja se obilježe uvijek krajem listopada, to je pred posljednje nedjelje u tom mjesecu. Ovogodišnje geslo misijske nedjelje je izvedeno iz dijela apostolskih "Bit ćete mi svjedoci". Što nam to poručuje i kakva je to smjerokaz za sljedeću nedjelju? Tako je, uvijek je predzadnja nedjelja u listopadu, zato je i listopad, uz to što je marijanski mjesec, volimo nazivati i misijskim mjesecom, i svake godine nam se Papa obrati prigodnom porukom koja ima jedno određeno geslo. Kao što ste rekli, ove godine je to citat iz dijela apostolskih "Bit ćete mi svjedoci".
Papa naglašava u svojoj poruci da smo svi mi, koji god smo kršteni, koji god smo vjernici, da smo svjedoci. Ako smo svjedoci, onda smo i misionari. Jer misionar jest svjedok. Svjedok jest misionar. Svjedok je svaki onaj čovjek koji govori istinu o nečemu, koji govori ono što je doživio i ono što je čuo i to prenosi onima koji ništa o tome ne znaju. To bi bila, mogli bismo reći, neka definicija svjedoka. A to je i poslanje svakog kršćanina i poslanje svakog misionara. Svjedočiti Boga kojega je upoznao, svjedočiti dar koji smo primili na krštenju, svjedočiti iskustvo Boga u vlastitom životu i ne dozvoliti da itko na ovoj zemlji, u današnje doba, pogotovo kada je moguće doći do svakog čovjeka, da se dogodi da još uvijek ne zna za tu radosnu vijest spasenja i da ne dobije priliku upoznati Boga. Također u papinoj poruci stoji da je Krist poslan od Oca bio zapravo prvi misionar. Na određeni način mi njega moramo nasljedovati, zapravo i mi svi moramo biti misionari na ovaj ili onaj način. Tako je. Sin je poslan od Oca i Sin šalje nas. To je upravo i zadnja Isusova poruka koju je ostavio apostolima nakon Uskrsa, a prije uzašašća na nebo kada govori idite i učinite sve narode mojim učenicima, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Upravo na toj rečenici, na toj uputi, crkva gradi svoje evangelizacijsko, odnosno svoje misijsko poslanje i upravo je to ono zbog čega znamo da smo doista poslani od Sina snagom Duha Svetoga svjedočiti i pronositi njegovu riječ u svijetu. Kasnije ćemo još malo razgovarati o tome kako i laici mogu aktivno sudjelovati u misijama, no ostanimo još na poruci Pape Franje. Nadalje ističe da je važno prepoznati to da misionari ne prezentiraju sebe, svoje riječi, svoja djela, nego zapravo oni Krista prezentiraju i predstavljaju u tim zemljama u kojima su poslani. Zašto je to važno i kako to zapravo mi vidimo u stvarnosti? Pa evo, kao što sam rekla, Papa govori taj dio iz dijela apostolskih koji kaže bit ćete mi svjedoci. Stavlja naglasak na ovu zajedničarsku dimenziju i na ovo mi. Dakle, da svatko od nas, svaki misionar, svaki vjernik, svaki pojedinac bude svjestan da u onom trenutku kada prenosi Isusovu riječ, da to čini u zajedništvu s crkvom. Zato sam govorila već o poslanju Duha Svetoga, jer sve ono što govorimo u zajedništvu s crkvom, potaknuto je, podržavano, darovano nam je od Duha Svetoga. I zbog toga je vrlo važno uvijek biti svjestan da nitko od nas sam nije taj koji djeluje. Nitko ne djeluje iz sebe i zbog sebe, nego djeluje zato jer ga crkva šalje, zato jer ga neka zajednica šalje, iz koje onda i crpi i snagu, ali iz koje nudi istinu koju govori. Sad malo od brojkama. Momentalno po podacima koje ste vi naveli u materijalima za ovu misijsku nedjelju stoji da ima ukupno 73 hrvatska misionara. Od toga su redovnice, ima najviše redovnica, 49, 12 redovnika i 12 biskupijskih svećenika. Kolika je zapravo to brojka? Je li to velika brojka za jedan narod poput našeg ili su potrebe još i veće? I gdje djeluju, čime se točno bave naši misionari u svijetu? Mogla bih reći da je to jedna lijepa brojka obzirom na veličinu našega naroda. Ono što je istina da je ta brojka i veća. Mi ovdje imamo podatak o misionarima koji su evidentirani u našem uredu. Ali treba uzeti u obzir, na primjer, da ima članica družbe misionarki ljubavi. Nemamo, nažalost, podatak koliko je Hrvatica članica te družbe, a one su, dakle, po svojoj naravi misionarke i sve djeluju u misijskim zemljama. Ima tu još i starijih misionara koji su već toliko dugo u misijskim zemljama i članovi nekih redovničkih zajednica da nismo još uspjeli prikupiti te podatke, tako da je taj
broj koji je ovdje naveden zasigurno i veći. Ovih 73 je ono sigurno što su pod, recimo, u okvirima hrvatskih institucija. To je ono što je sada trenutno aktivnih misionara s kojima održavamo kontakte. Oni su, rekli ste točno, u 23 zemlje na 4 kontinenta, dakle vrlo raspršeni, vrlo aktivni u svojim misijama gdje se bave svim mogućim vrstama apostolata, od školovanja, od zdravstva, od, mogli bismo reći, građevine ili grade crkve, kapele. Neki od njih se bave odgojem svećenika jer su u sjemeništima duhovnici. Dakle, doista nema posla kojima se naši misionari i misionarke ne bave, ali najviše od svega im je na srcu i ono što prvo čine je evangelizacija i pokušavaju doista donijeti Boga narodu koji pati, narodu koji nije imao priliku još upoznati Boga, ali i kojima je nužno povratiti, posvijestiti ljudsko dostojanstvo koje imaju, dostojanstvo djece Božje koje svatko od nas po rođenju i po stvaranju ima. Koliko je zahtjevno biti misionar? Vidimo nekad neke fotografije, videouratke, čime se bave, od toga da su temperature vrlo visoke, do toga da dolazi do elementarnih nepogoda, poplave i sl. Hrana nije bogata, obilna, raznolika. Kako zapravo izgleda jedan život misionara u dalekim zemljama, evo konkretno Afrike, tamo ih ima najviše? Pa ja vam to mogu isto reći ne iz vlastitog iskustva, obzirom da nemam iskustvo misijske zemlje i takvoga djelovanja, ali po onome koliko s njima komuniciram, koliko s njima razgovaram, to zasigurno jest vrlo zahtjevno. Kao što ste rekli, klimatske su okolnosti drugačije, zdravstveni uvjeti, životni uvjeti nisu niti slični onima u kojima mi živimo i iz koje su naši misionari, iz kojih su naši misionari potekli. Tako da zasigurno je tu potrebno puno prilagodbe, potrebno je puno žrtve, ali isto tako znam da misionari idu sa puno žara, sa puno vjere koja ih nosi iz dana u dan i da kada vide ono što se promijeni, kada vide pozitivne učinke svoga djelovanja, da onda nekako puno lakše podnose i prihvaćaju sve ove, mogli bismo reći, ne tako sretne okolnosti. Ali da bi bili aktivni u svom djelovanju, potrebna je i naša pomoć, prije svega molitvena, ali naravno i materijalna. Tako je. Misionari, dakle, nemaju nikakvih prihoda u svojim misijama, osim onoliko koliko im mi pomognemo. A potrebe su velike. Od, kao što sam napomenula, izgradnje crkava i kapela, ali izgradnje vrtića, škola, obrazovanje je izuzetno važno kako bi se uopće promijenio mentalni sklop naroda koji živi u teškom siromaštvu iz kojega onda proizlazi kriminal i gdje se sve stalno vrti kao u nekom začaranom krugu. Obrazovanje tu igra veliku ulogu kako bi se stvorila jedna mentalni sklop da se vlastitim radom, da se obrazovanjem tek mogu mijenjati životne okolnosti. S druge strane, veliki problem je problem pitke vode, jer mi ne možemo niti zamisliti što znači ne imati pitku vodu, a činjenica je da milijuni djece dnevno umiru zbog bolesti uzrokovane nečistom vodom. Tako da su tu veliki napori, ali trebaju i značajna sredstva kako bi se izbušili bunari, kako bi se moglo dovesti pitku vodu u svako selo. Kako se zapravo rađa i prepoznaje misijski poziv, bilo u redovničkoj zajednici ili negdje drugdje, to sigurno nije neka niti jednostavna odluka za one koji žele ići, koji prepoznaju potrebu i poziv ići u daleke zemlje, a ni poglavarima nije lako donositi odluke da se zapravo karizma reda širi u zemlje kojima je potrebna misijsko djelovanje. Svaka takva odluka, svaki takav poziv je na neki način odgovor na Božju inicijativu. Dakle,
Zasigurno da poglavari koji odlučuju širiti djelovanje na misijsku zemlju čine to upravo jer prepoznaju da je to dio karizme određene redovničke zajednice. S druge strane, misionarski poziv kod jedne osobe je, ja bih rekla, poziv unutar poziva. Mi kao redovnice, ja kao redovnica, mogu u jednom trenutku svoga života ili možda čitav život osjećati i poziv za ići u daleke zemlje, za ići u misijske zemlje. I onda u trenutku kada moja redovnička zajednica kaže ili pozove da se odgovori na takav poziv, je onaj trenutak kada se ta želja, mogli bismo reći, realizira. Ili zajednica koja već ima misijsku postaju, a netko osjeća unutar srca da Bog ipak ga želi u jednom takvom poslanju, onda piše molbu svojim poglavarima sa željom da ga se ili da ju se pošalje u misije. U svakom slučaju smatram da je to jedan poziv koji se kristalizira jednako tako u molitvi i u razmatranju i kada vidite da to lice Isusa Krista kojeg čitav život tražite, kojeg čitav život kontemplirate, kojem želite odgovoriti vlastitim životom, na neki način životnije doživljavate na licima afričkog naroda, na licima južnoameričkog naroda. Negdje taj Isus Krist vama kao osobi postane opipljiviji, da tako kažem. Malo o vašem uredu. Nalazite se i djelujete na Ksaveru zgradi HBK. Što točno radi vaš ured? Na koji način pomažete misionarima i zapravo služite crkvi? Ured papinskih misijskih dijela nalazi se, kao što ste rekli, u zgradi Hrvatske biskupske konferencije. To je inače ustanova Katoličke crkve koja je pod uredbom, odnosno pod kongregacijom za evangelizaciju naroda. Ako gledateljima možemo objasniti, vaši nadređeni su u Rimu, a ne u Hrvatskoj tu biskupi. Amo to tako reći. Pa, kao što sam rekla, ured kao takav je pod kongregacijom za evangelizaciju naroda. Iako mora biti u vrlo bliskoj suradnji sa Hrvatskom biskupskom konferencijom, obzirom da se sva naša djelovanja koja se odvijaju na području Hrvatske biskupske konferencije moraju odvijati u dogovoru, u suradnji sa biskupima, jer ne može se djelovati niti u jednoj biskupiji bez znanja i, da tako kažem, dozvole mjesnoga biskupa. Tako da je naša suradnja sa Hrvatskom biskupskom konferencijom vrlo uska, ali ne govorimo nekako o nadređenima i podređenima. Jel? Svi smo zajedno braće i sestre u služenju. U svakom slučaju papinska misijska dijela također imaju biskupijske ravnatelje, odnosno svećenike koji su unutar svećenika, unutar biskupije ili nadbiskupije koji je zadužen za misijski pastoral u svojoj biskupiji, a on odgovara i biskupu koji je predsjednik vijeća za misije i papinskim misijskim dijelima, obzirom da ta dva tijela imaju jednakog povjerenika. Recimo, i to nam je jedna zajednička spona. A ono čime se bavi vaš Tako ured i neko vaše temeljno poslanje je? Naše temeljno poslanje je animirati, odgajati, podizati misijsku svijest o ovome kako smo govorili na početku. Da je svaki kršćanin, bilo svećenik, bilo redovnik, bilo laik, pozvan na misijsko djelovanje. Pozvan je brinuti o misijskom poslanju crkve, bilo u vlastitom okruženju i u svojoj obitelji, na svom radnom mjestu, u svom gradu, svojoj župi, bilo da ima poziv, kako to kažemo u crkvi, za misije ad gentes, odnosno narodima koji još ne poznaju Isusa Krista. Mi to činimo kroz različite poticaje, kroz različite, evo za misijsku nedjelju, animacijske materijale,
na bilo koje načine kako možemo doprijeti do ljudi, da ih potaknemo da ne ostanu nekako letargični u svom kršćanskom pozivu. Najkonkretnije, odnosno materijalno, kako pomažemo našim misionarima je upravo preko dobrovoljnih priloga naših vjernika koji uvijek kada žele doniraju nešto svoga novca, bilo za određenog misionara i njegovo misijsko djelovanje, ako su s njime više upoznati, ako im je netko više na srcu, neka specifična zemlja ih više zanima, ili jednostavno daju svoje priloge za misijsko poslanje, za naše misije, misionare, za gladnu djecu, onda sve to što se skupi unutar naših fondova, u trenutku kada netko od naših misionara ima potrebu da mu pomognemo izbušiti neki bunar, zamoli nas, onda mi imamo iz čega im poslati pomoć i na takav način distribuiramo ono što smo dobili dobrotom naših vjernika. Dakle, vi ste posrednici između naroda i samih misionara. Moglo bi se tako reći, da. Koliko u hrvatskom narodu, tu u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini i drugdje zapravo živi ta svijest da smo potrebni pomagati misionarima i nekako misliti na njih, bodriti ih, podupirati ih? Pa ja bih rekla da je dosta velika. To je ono što evo kroz ovih godinu i nešto moga mandata je što me još uvijek zadivljuje i što me u biti razveseljuje. Jer naš narod je ne u nekoj najboljoj financijskoj situaciji ili sa nekakvim visokim standardom u ovom europskom kontekstu, ali bez obzira koliko kod nas situacija može biti teška, trajno dobivamo priloge naših vjernika. Uvijek se nađe načina da i od onoga malo što naši vjernici imaju pronađu nešto kako bi poslali misionarima i misionarkama. I ima jednostavno ljudi koji zovu, pitaju kakvo je stanje tamo, što se trenutno u ovoj zemlji događa, gdje je sada najveća potreba. Dakle, mogla bih reći da su naši ljudi vrlo osjetljivi još uvijek za potrebe misija. Bogu hvala da je tako. Da. Inače, ove godine se obilježavaju i prisjećamo se 4 važne obljetnice. Jedna od njih je i 400. godišnjica osnutka kongregacije, to je tada bila zapravo kongregacija za propagandu FIDE. Danas je to dikasteri već za evangelizaciju naroda. Tako je. Čitava ova godina je u principu obilježena tim velikim obljetnicama. Prva eva koju ste spomenuli je 400 godina kongregacije za evangelizaciju naroda. Zatim je tu 200 godina od dijela za širenje vjere. 100 godina od kada su dijelo za širenje vjere, dijelo svetog djetinjstva i dijelo svetog Petra Apostola priznati papinskima, odnosno kada im je dodijeljen i taj naslov papinska. I 150 godina od rođenja blaženog Paola Mane, koji je utemeljitelj 4. papinskog misijskog dijela, a to je misijska zajednica. Dakle, to su velike obljetnice koje nas potiču na djelovanje, koje nas potiču na zahvalnost za tu veliku djelatnost crkve i rekla bih na prepoznavanje djelovanja duha kroz povijest crkve. Ono što je zanimljivo zapravo da od ove 4 dijela, ajmo reći 4 grane kako pomagati misionarima, to nisu ustanovili, pokrenuli uvijek samo biskupi Rim, Vatikan, nego puno toga je krenulo od samih laika, žena čak. Pa evo, ako možete malo nam to pojasniti, predstaviti. Točno. Evo, dijelo za širenje vjere koje je nekako nam i najpoznatije i koje je prvo u tom nizu od 4 papinska dijela, je, kao što sam rekla, ustanovljeno prije 200 godina i utemeljiteljica mu je blažena od ove godine, blažena Paulina Jaricot, mlada Francuskinja u ono doba koja je u svojoj 17. godini doživjela svojevrsno obraćanje, kažem svojevrsno jer je bila
odgajana u katoličkoj vjeri, rasla je u katoličkoj vjeri, ali u tim mladenačkim godinama malo ju je ponio mladenački način života koji je se odvijao u bogatoj obitelji u jednom tada mondenom Lionu, tako da je malo se odala u žicima, ali u 17. godini, slušajući propovjed svoga župnika koji govori o holosti, o taštinama i prijevarnostima svijeta, ona počinje promišljati nekako o svom životu i shvaća da treba staviti naglasak ipak na druge vrijednosti i tako počinje mijenjati svoj život. Dopisujući se sa svojim bratom, koji je bogoslov i kontaktira s misionarima, upoznaje situaciju misionara i potrebe misijskih zemalja. Odlučuje djelovati i u tvornici svoga oca koji se bavio proizvodnjom svile počinje okupljati skupine od 10 djevojaka koje mole dnevno Oče naš za potrebe misija i Zdravo Mariju, a tjedno daruju po jedan novčić za potrebe misija i misionara. S tim da svatko od njih ima zadatak dovesti novih 10 članova. I onda 10 po 10 po 10 po 10, to se jako brzo širi i kroz godinu dvije već prelazi granice Francuske i vrlo brzo zahvaća velik broj evropskih zemalja, što je dovelo i do toga, evo, da kroz onda stotinu godina papa ih proglašava papinskima, ali do tada je taj pokret, ta udruga imala već milijunske članove. Dakle, sve je pokrenula jedna djevojka, laikinja, obična žena. Tako je. Djelo Svetog djetinjstva pokreće biskup, ali je važno napomenuti da pokreće u suradnji s Paulinom Žariko. Odnosno, ovaj princip i molitveni i prikupljanja priloga on primjenjuje na djecu. Jer jako ga pogađa činjenica da u Kini umiru deseci tisuća djece novorođene bez krštenja. Kako bi to promijenio, u razgovoru sa Paulinom dolaze do toga da za tu situaciju pokušaju animirati djecu Francuske. I tako pozivaju u prvom trenutku djecu Pariza da svaki dan dnevno izmole Zdravo Mariju za krštenje svojih kineskih vršnjaka i da mjesečno odvoje po jedan novčić. Dakle, isti princip je sa odraslima i sa djecom. Ali taj princip ovdje se onda naziva da djeca pomažu djeci. Dakle, prvo je osnovala laikinja, drugo biskup. Treće djelo Svetog Petra ponovno su osnovale majka i kćer, laikinje, Jean i Stephanie Bigard, na poticaj apostolskog vikara u Nagasakiju, koji u Japanu vidi kolika je potreba domaćeg svećenstva. A nemaju sjemeništa, nemaju bogoslovija i on piše Jean Bigard, mladoj djevojci, dobrostojećoj, sa tom svojom mukom, sa tom potrebom crkve u Japanu. Ona i njezina majka se jako angažiraju oko toga, počinju sa molitvenim mrežama, počinju sa prikupljanjem donacija. Za svog života Jean je prošla sve francuske biskupije i prikupila toliko priloga da se izgradila crkva u Japanu, da se izgradilo sjemenište u Japanu i da se potpuno u Francuskoj formirala svijest koliko je potrebno ulagati u lokalno svećenstvo u misijskim zemljama. I četvrto dijelo misijske zajednice osnovao blaženi Paolo Mana, talijanski svećenik, koji je sam bio misionar u Burmi, ali se zbog zdravstvenih razloga morao vratiti kući i na poticaj pape nastavlja misijsko djelovanje među svećenicima i redovništvom Italije u to doba, tako što ih je poticao i formirao njihovu misijsku svijest. I u to doba je Italija dala jedan jako veliki broj svećenika misionara i time je nekako su zacrtani i ciljevi misijske zajednice da već među zaređenim svećenstvom, među zavjetovanim redovništvom se stvara ta jedna otvorenost da ako je potrebno otići u misije da se odazovemo na taj poziv. Dakle, kao što vidimo, kroz četiri dijela
mogli bismo reći imamo zastupljene sve staleže, od laičkoga, svećenskoga do biskupskoga, što opet govori o životnosti crkve, a govorimo o početku 19. stoljeća. Dakle, vidimo da duh stvarno nema granice i da je on onaj koji crkvu čini životnom u svakom staležu i u svako vrijeme. To je zapravo i bogatstvo naše crkve, kako tako u svakom vremenu različiti staleži mogu davati tako doprinos crkvi. Ono što je zapravo jedan citat iz materijala koje ste pripremili za ovu misijsku nedjelju i citat svetog pape Ivana 23. čiji smo blagdan nedavno proslavili. On kaže: župa koja zanemaruje misijsku djelatnost zanemaruje najkatoličke od svih katoličkih dijela i najapostolske od svih apostolskih dijela. Evo i papa, reformator koji je pokrenuo Drugi Vatikanski sabor, naglašava kako je važno, bitno da svaka župa i župa potiče i bodri misionare. Koliko to zapravo u praksi imamo i koliko je to vidljivo? Pa mislim da ovo je u principu savršeni prikaz Ivana 23. koji je i pokrenuo Drugi Vatikanski koncil, koji je upravo crkvu potaknuo i otvorio ponovno prema tom jednom evangelizacijskom djelovanju i prema misijskom poslanju. Znamo da je veliki dokument Ad Gentes koji govori o misijskom poslanju crkve, upravo dokument Drugog Vatikanskog sabora. Znamo da su župe one koje su bilo svake lokalne crkve. Dakle, onoliko koliko je živa misijska svijest na određenoj župi, toliko će biti i živa misijska svijest u cijelom jednom narodu i u cijeloj jednoj crkvi. Mi smo ovu rečenicu, hajdemo tako reći, izvukli kako bismo potaknuli na čitanje radosne vijesti, na časopis Radosna vijest koji se na našim župama nudi, koji na naše župe odlazi, a koji je svojevrsni prozor u misijski svijet, gdje svakoga mjeseca dobivamo priče, izvještaje naših misionara i mogla bih reći konkretni prikaz situacije u kojima se nalazi i potreba na koje nailaze. Tako da to smo iskoristili evo u tom kontekstu kako je to najkatoličkije od svih misija, kako bismo potakli evo i čitanje radosne vijesti i taj jedan medij koji pomalo izumire da ga se pokuša oživjeti. Svjedoci smo posljednjih par godina postaje popularno da laici odlaze pomagati u misije. U nekim drugim zemljama to je zaživjelo dosta ranije i dosta je to aktualnije i jače. Međutim, u nas u Hrvatskoj to je tek u povojima. Kako vi to osobno na to gledate i zapravo ili preporučate da pojedinci se odvaže i otiđu u jednu tako daleku zemlju i pomažu našim misionarima? Volontiranje u misijskim zemljama je jednako tako jedna vrsta poziva kao što je i misijsko poslanje samo po sebi. Naravno da je hvale vrijedno. Kao što ste rekli, u drugim zemljama Europe je to već godinama prije jako zaživjelo, jako je organizirano. Kod nas je tek u povojima, ali Bogu hvala ima zainteresiranih mladih ljudi koji žele svoje vrijeme, koji žele svoje kompetencije iskoristiti, uložiti u pomaganje određenoj misijskoj zemlji. Ono što je važno napomenuti da to nije turistički odlazak. Dakle, to je jedan odlazak prvo koji je poziv, s druge strane za koji se treba dobro pripremiti i koji treba ipak, za koji treba odvojiti jedno određeno vrijeme kako bi se, kada se dođe u misijsku zemlju, u određenu misijsku postaju, moglo upoznati i kulturu pomalo i okruženje i uklopiti se kako bi se onda adekvatno moglo pomoći jednom misionaru i narodu kojemu on služi. U svakom slučaju, pozdravljamo te inicijative, hvale su vrijedne i evo imamo i nedavno pokrenutu volontersku mrežu Volim ga, odnosno volonterska mreža Ante Gabrić koju su pokrenuli oci Isusovci, koja
pretpostavlja četveromjesečnu edukaciju, odnosno pripremu na različitim razinama prije odlaska u misije i koja pretpostavlja jednako tako i duhovno praćenje za vrijeme boravka u misiji i nakon povratka određenu evaluaciju i pomoć kako iskustvo takvoga rada, ali i iskustvo Boga unutar jednog misijskog okruženja na neki način iskoristiti onda u vlastitoj lokalnoj zajednici kada se volonteri vrate. Dakle, sve više do izražaja dolazu laici u misijskom poslanju crkve, a ove godine ste sudjelovali na beatifikaciji jedne laikinje koju ste spominjali u jednom drugom kontekstu, pa evo, možete li reći o čemu je zapravo riječ? Dakle, riječ je o blaženoj Paulini Žariko, koja je beatificirana 22. svibnja ove godine u Lyonu, obzirom da je to njezin rodni grad. Sudjelovali smo kao nacionalni ravnatelji, kao članovi Generalne skupštine koja se svake godine odvija u Rimu, a ove godine iznimno se održala u Lyonu kako bismo mogli sudjelovati na tome događaju. Bilo je prisutno oko 120 nacionalnih ravnatelja iz cijeloga svijeta. Tako je. Što je dalo jedan određeni ton i njezinoj beatifikaciji, ali i dani pred beatifikaciju u kojima se održavala Generalna skupština, gdje smo mogli čuti doista izvještaje i situacije sa svih strana svijeta koji su bili prožeti njezinom prisutnošću, njezinom karizmom, željom da shvatimo jedni druge, željom da prihvatimo različitosti i da ih sve gledamo u kontekstu univerzalnosti Katoličke crkve i zajedničke želje da svima donesemo Boga. Pomalo idemo prema samom kraju emisije. Kako se zapravo sve može pomoći misionarima? Sljedeće nedjelje će vjernici imati priliku u svojim župama, u svojim crkvama dati svoje dobrovoljne priloge, ali kroz godinu kako se sve može pomagati, kako vas se može kontaktirati? Dakle, mogućnosti su različite. Rekli smo, župe su temeljne zajednice u kojima se može živjeti, u kojima se može djelovati i tu ima različitih i misijskih skupina i različitih načina u suradnji sa svojim župnicima kako osmisliti evo, različite prodajne izložbe, različite akcije koje će se sad odvijati prije misijske nedjelje sa svrhom da se prikupe prilozi. Svi ti prilozi koji se prikupe, kao što sam spomenula, ili za određenog misionara ili za određenu zemlju ili uopće za djelovanje misionara i misionarki, se može poslati na račun papinskih misijskih djela sa opisom plaćanja u koju svrhu želimo da se iskoriste i mi ih za tu svrhu onda i upotrebljavamo. Dakle, ili šaljemo određenom misionaru ili u trenutku kada netko od njih ima potrebu, rekla sam već, za bunarom ili imali smo potrebu na Salomonskim otocima gradnju mosta, jer kada se izlije rijeka potpuno odvoji dva sela i ne može se nikako doći preko. Dakle, poplave su zapravo često nepogode koje pogađaju te dakle, zemlje. Za izgradnju mostova, za izgradnju bunara, za izgradnju ambulanti. Onda imamo, prijevozna sredstva se također kupuju, nabavljaju. Tako je, to je potpuno druga akcija MIVA za koju znamo da se u ljetnim mjesecima odvija, iako je aktivna tijekom čitave godine. Tu skupljamo sredstva za nabavku misijskih vozila koja su misionarima izuzetno potrebna, jer to trebaju biti čvrsti automobili koji mogu onda upasti u blato i izvući se iz toga blata, koji mogu prelaziti velike udaljenosti, prevoziti i lijekove, i ljude, i životinje i što god je potrebno. U tu svrhu smo ove godine napravili i obiteljske aktivnosti, odnosno obiteljsku igru Veseli kilometri, s kojima kroz zabavan način, kroz različite kartice
i opće i misijske. Pokušavamo upoznati hrvatske obitelji, misijske obitelji i nekako našim ljudima kroz igru sa djecom, sa nekim, na neki način kvalitetnim provođenjem vremena kroz različite aktivnosti i im posvijestiti potrebe misijskih naroda. Taj komplet koji košta 150 kuna ide potpuno u nabavku misijskih vozila. Dakle, na neki način dobijete dobre aktivnosti, a potpuno ulažete u misijsko djelovanje. I evo, na samom kraju uputite jedan poziv svim našim gledateljima da na aktivno sudjelovanje u misijskom nedjelji, bilo kroz molitvu, bilo kroz donacije ili nešto treće. Puno smo toga već rekli u ovoj emisiji i ono što bih ja doista voljela staviti na srce svakom vjerniku je i za misijsku nedjelju, ali i za sve dane u godini uopće. Pogledajmo u vlastite živote, pogledajmo u sve ono što nam je darovano, što ponekad uzimamo zdravo za gotovo, evo poput ove čaše vode koja ovdje pored nas stoji i koju uopće ne doživljavamo kao ništa posebno, a nekome život znači u punome smislu. Iz te zahvalnosti koju osjećamo onda prema Bogu za sve ono što smo besplatno primili, a netko drugi nije, izaći će onda sigurno i naša želja da pomognemo i naša želja da pogledamo ljude oko sebe. Zato proširimo oči i tjelesne i proširimo oči srca i darujemo od sebe onoliko koliko možemo, molimo za one oko nas i pokušajmo učiniti ovaj svijet boljim, jer kao što smo vidjeli, to može učiniti svatko. I 17-godišnjakinja i biskup. Dakle, svi smo pozvani i nitko nema opravdanja za ostati neaktivan. Sestra Margarin, hvala vam lijepa na ovim porukama i pozdravite sve naše misionare diljem svijeta. Hvala vam lijepa i hvala vam na prilici da progovorimo o ovom važnom poslanju crkve. Hvala. A vi, poštovani gledatelji, ostanite i dalje uz emisiju Izdvojeno, slijedi pregled dana. Sutra je s vama kolegica Tanja Maleš. Do našeg idućeg susreta. Srdačan pozdrav. U nedjeljnom nagovoru prije molitve Anđeo Gospodnji, Papa Franjo je vjernicima ukazao na potrebu stalne molitve kako se ljubav prema Bogu ne bi ohladila. Potrebno je svakodnevno Bogu posvetiti vrijeme. A ako ste vrlo zaposleni, vaše srce može biti blizu njega ako molite tradicionalne kratke molitve. Lako ih je zapamtiti, a mogu se često ponavljati tijekom dana, kazao je Papa Franjo. Sveti Otac je upozorio na to kako mi često brinemo za mnoge sporedne stvari i možda, ne primjećujući, zanemarujemo najvažnije, dopuštajući da se naša ljubav prema Bogu ohladi. Danas nam Isus nudi lijek kako bismo zagrijali mlaku vjeru. Nudi nam molitvu, kazao je Papa. Kao što se čini s terapijom potrebnom u svrhu liječenja, koje se valja pridržavati ustrajno i redovito kako bismo se osjećali bolje, ili pak s biljkom koju je kako bi preživjela povremeno potrebna voda, tako je i s molitvom. Ne može se živjeti samo od jakih trenutaka ili povremenih intenzivnih susreta, a onda utonuti u zimski san. Naša će vjera presahnuti. Potrebna je svakodnevna voda molitve. Vrijeme posvećeno Bogu tako da On može ući u naše vrijeme, u naš život, stalni trenuci u kojima Mu otvaramo svoje srce kako bi On svaki dan mogao u nas ulijevati ljubav, mir, radost, snagu, nadu, to jest hraniti našu vjeru, upozorio je Sveti Otac. Isus govori da je potrebno stalno moliti i nikad se ne umoriti, ali ako za to nemamo dovoljno vremena, Papa Franjo predložio je mudru duhovnu praksu. Riječ je o vrlo kratkim molitvama koje je lako zapamtiti, a koje možemo često ponavljati tijekom dana za vrijeme raznih aktivnosti. Čim se probudimo, možemo reći: Gospodine, zahvaljujem ti i darujem ti ovaj dan. Prije nego započnemo neki posao, možemo moliti i ponavljati: Dođi duše sveti. Između dvije stvari možemo moliti ovako: Isuse, uzdam se u tebe i volim te. Kratke molitve drže nas u kontaktu s Gospodinom. Tako srce ostaje povezano s Bogom koji nam svoje odgovore daje u Evanđelju.
Papa Franjo podsjetio je na još jednu važnu stvar. Svatko sa sobom može nositi malo džepno evanđelje, često ga otvarati i čitati. Poručio je na kraju Sveti Otac i kazao kako upravo to i on čini. Molitvom srednjeg časa počelo je redovno 65. plenarno zasjedanje Sabora Hrvatske biskupske konferencije u Zagrebu pod predsjedanjem predsjednika HBK zadarskog nadbiskupa monsinjora Želimira Puljića. Na početku zasjedanja monsinjor Puljić obratio se okupljenim biskupima prigodnim govorom. Osvrnuo se na važna događanja posljednjih tjedana. Održani susret Hrvatske katoličke mladeži u Bjelovaru, poziv predsjedništva Vijeća europskih biskupskih konferencija na molitvu za mir u Ukrajini, proslave 25 godina ustanovljenja triju biskupija, Varaždinske, Požeške te vojnog ordinarijata u Republici Hrvatskoj, 25. obljetnicu ustoličenja kardinala Bozanića za zagrebačkog nadbiskupa, 25. obljetnicu biskupskog ređenja monsinjora Antuna Škvorčevića te umirovljenje monsinjora Devčića i preuzimanje upravljanja riječkom nadbiskupijom monsinjora Mate Uzinića. Spomenuo se i 60. obljetnice početka Drugog Vatikanskog sabora i istaknuo da je u tom vremenu razdijeljene Europe i svijeta, zavodljivih i opasnih ideologija liberalizma i komunizma, ovaj sabor bio najvažniji događaj 20. stoljeća. Kad se pogleda prošla tri desetljeća postojanja Hrvatske biskupske konferencije, posebice u izazovnim trenucima promjene društvenog uređenja, višegodišnjeg rata i poraća, nećemo pretjerati ako kažemo da se gremij hrvatskih biskupa uspješno nosio sa zadacima svoga vremena, kako na planu vjere, čudoređa, odgoja i kulture, tako i na polju promicanja mira, pravde i solidarnosti, te odnosa sa civilnim vlastima i suradnje s drugim religijama. Nadbiskup je kazao da, ako prihvatimo tvrdnju Svetog Ivana Pavla II. Da su konferencije konkretna, živa i učinkovita stvarnost koja doprinosi jedinstvu među biskupima, a time i jedinstvu crkve, učvršćujući i jačajući crkveno zajedništvo, onda je dobro okupljati se, moliti i raspravljati u duhu sinodalnosti. Na ovom zasjedanju hrvatski biskupi birat će novog predsjednika. Isto tako, monsinjor Puljić najavio je da će biskupima biti predstavljena dva dokumenta, o liturgijskoj formaciji Desiderio Desideravi te o svjedočanstvu prikladnosti za vršenje crkvene službe. Govorit će se i o novom uređenju pravilnika o financijskom sustavu crkve u Republici Hrvatskoj, obzirom na ulazak u eurozonu. Između ostalog, raspravljat će se i o osnivanju odbora HBK za obiteljska savjetovališta pri Vijeću HBK za život i obitelj, o liturgijskom obilježavanju Blajburške tragedije te financijskom proračunu za 2023. godinu. Zasjedanju, koje će trajati tri dana, prisustvuju zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj monsinjor Giorgio Lingua, generalni tajnik HBK Krunoslav Novak, potpredsjednik biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, mostarsko-duvanjski biskup i trebinjsko-mrkanski apostolski upravitelj Petar Palić, predstavnik Međunarodne biskupske konferencije Svetog Čirila i Metoda, srijemski biskup koadjutor Fabijan Svalina, kao i dvojica umirovljenih pastira, monsinjor Juraj Jezerinac i monsinjor Ivan Devčić. Klub za integraciju u društveni život osoba s poteškoćama Sveta Ana u Zagrebu u suradnji sa studentskim katoličkim centrom Palma i volonterskim projektom 72 sata bez kompromisa održali su zajednički susret na zagrebačkom Svetom Duhu. Predsjednica kluba Viktorija Šalić majka je djeteta s intelektualnim poteškoćama, a ispričala nam je koliko njoj i svim korisnicima znači lijepa suradnja roditelja i djece s volonterima, Franjevačkim bogoslovima. Pozivam zapravo sve roditelje s djecom s intelektualnim poteškoćama, bilo koje vrste, znači svi su dobrodošli u naš klub, odnosno da se udružimo, lakše podnosimo te sve nedaće. Znači, naši susreti će biti na Svetom Duhu i
nadamo se kod Franjevaca, Hercegovaca, znači na istok. Šta je potrebno odrasloj djeci s intelektualnim poteškoćama? Prijatelji, sem volontera koji nam rade za klub, ima puno djece odrasle koji žele samo prijatelja da mogu otići na kavu. Oni to nemaju. Normalno, ne možemo to tražiti od volontera. Ali bit će nam drago da nam se pozivamo sve ljude dobre volje. Ako ništa drugo ne mogu volontirati, da budu prijatelji. I pozivamo roditelje da nam se pridruže. Volonterski projekt 72 sata bez kompromisa provodi se diljem Hrvatske, a volonteri nesebično i s ljubavlju daruju svoje vrijeme i pomažu u institucijama i udrugama. Posebno je bilo i ove godine u jednoj od volonterskih akcija u klubu Sveta Ana. To je jedna od naših udruga koju posjećujemo, klub Sveta Ana. To nije volontiranje samo zbog volontiranja, da učinimo nešto dobro. Mi branimo svoj identitet i svakom pokušavamo dati Isusa u našem zagrljaju, pogledu i u našem zajedništvu. Volonteri na radionicama čine jednostavne stvari koje su osobama s poteškoćama toliko potrebne. Zajedno crtaju, pjevaju, mole, zahvaljuju Gospodinu. Njima je najveća radost samo se zajedno družiti, poručuju volonteri, a njihovim roditeljima je upravo to najveći blagoslov. Ja sam majka Alena Terzića, dijete je sa posebnim potrebama, odnosno sa intelektualnim poteškoćama. I član smo kluba Sveta Ana i svaki, recimo kad bi mi ja rekla, svaki križ ima svoju teškoću i neki je manje, neki je više, ali vjera u Boga i uz Božju pomoć ja tu teškoću onako lagano iznosim van. I ja bi rekla, ako je um i razum i tjelesno i mentalno žena zdrava kao majka, ja jedino tad mogu pomoći svome djetetu. A to je da ostanem prisebna i sabrana. Da bi ja ostala prisebna i sabrana, onda moram biti i nekako društvena, a ne da se začahurim u kući i da ja ostanem u četiri zida. Ja i Alen obožavamo ići u klub. To nam je nakon tjednog onog programirano sve, ovo vrijeme, znači subota nam dođe kao ispušni ventil. Tu je nama klub Sveta Ana. Ali ja tu moram odmah napomenuti našu svoju voditeljicu koja je ona zaslužna, jer mi se tako i osjećamo, pozitivno, antistresno i idemo napunjeni baterija doma. Članovi kluba istaknuli su koliko su važni duh i vedrina koje osjećaju u zajednici, a to im sve pruža njihova predsjednica Viktorija. Mi imamo tu i radionice, i duhovnu obnovu, i pjevanje, i muzika, sviranje. Moj Alen obožava. Kad vi vidite ovaj osmijeh, kad oni dođu tu, i kad mi vidimo naše volontere, kako oni njima prilaze s ljubavlju, sa voljom, to je ljubav, to je osmijeh gdje mi roditelji ne možemo ostati ravnodušni. Znači mi se baš opušteno njima predamo. Roditeljima djece s posebnim potrebama zasigurno je najvažnije da njihova djeca ostvare prijateljstvo. Osjećaju se ugodno i opušteno, da vrijeme koje provode u klubu bude u smijeh gdje se osjećaju prihvaćenima. Ja sam u klubu 2 godine, počela sam točno u 10. mjesecu, tako da to mi je nekako, ispunjava me, a znam da radim nešto korisno. Tako da uvijek se dobro osjećam nakon i svaki od njih je poseban i svoja individua, tako da prilagodim uvijek susrete njima. Na susreti se svake druge subote održavaju i ovisi gdje, kako nam ustupe prostor, koja crkva, jedan i čovjek nam je ustupio ured, tako da i tamo nekada. Radionice su, ili nekad nešto crtamo ili nešto izrađujemo, to jedan dio njih voli, pa onda drugi dio više voli pjevanje, tako da drugi dio vremena pjevamo i družimo se i nekakve igre nekad igramo, ovisi. Uvijek imamo neku temu, za Božić je tema Božić, Sveti Nikola, danas je tema jesen, potreba za njihovim međusobnim družima,
druženjem, ali ne samo međusobno kao oni, nego i drugi ljudi da ih prihvate. I to njima jako puno znači. Mislim da im znači puno da ih se čuje. Ako se i vi osjećate pozvanima pomoći, darovati svoje vrijeme i ljubav za osobe s poteškoćama, priključite se klubu Svete Ane i potražite ih na Facebooku pod nazivom Glas koji se ne čuje.